Dobar vam dan, dragi gledatelji, u emisiji Život i zemlja. Danas govorimo o mrazu koji je prošli vikend zahvatio zapadne dijelove županije. Bili smo u Novoj Kapeli kod Vinka Majera, a u Kapeli je održana i zanimljiva javna tribina. Za kraj govorimo o novim natječajima u poljoprivredi. Dogodilo se ono čega su se poljoprivrednici najviše pribojavali. Jači kasni mraz koji u prošlu subotu ujutro zahvatio neke dijelove županije načinio je opet štete. Pojedinim voćarima i vinogradarima mraz je uništio veći dio ovogodišnjeg uroda. Posjetili smo poljoprivredno gospodarstvo Vinka Majera u Novoj Kapeli i provjerili stanje na njegovim zasadima. Ovo što se vidi ovdje, to je posljedica lanjskog smrzavanja, to smo suhe grane odrezali. A ovo je posljedica ovog smrzavanja od 22.3. Vinko Majer iz Nove Kapele kroz prošlo tjedni mraz nije prošao bez štete. Mraz je bio negdje između minus 2 i minus 3 stupnja se bila temperatura. Sve što je bilo niže prema zemlji, to je jako stradalo. Znači vinograd je koliko toliko on je ostao. Štete su od prošle godine velike. Vidit ćemo šta će biti od roda, a orasi veliki koji su visoko, oni su malo dobili, a ovi koji su pri zemlji, oni su stradali 100%. Ona se jednostavno smrzne i nema. Prošle godine se i ovi veliki orasi smrzli, tako da se i plod na njima smrzuje. Ove godine nije, ove godine se još vidi da su oni zeleni. Jer sad koliko će oni ostati dugo, to ćemo vidjeti. Kod mene na mojim orasima malima šteta je preko 80%. Oni su, svi koji su mali, koji su ispod metara dole, oni su stradali. Da. A kod ovih velikih? A oni su, evo, tu, za sad stoje dobro, a vidit ćemo kako će biti dalje. Da će taj plod ostati ili neće. Istina, ovogodišnji kasni mraz nije poprimio katastrofalne razmjere kao prošle godine, kada je u noći s 25. na 26. travnja mnogima uništio sav urod. Podsjetimo, šteta od te elementarne nepogode u Hrvatskoj procijenjena je na tada oko 1 milijardu kuna, a isplaćena je naknada najteže stradalima samo 20 milijuna kuna. Čak i ako mraz ne uništi urod, ostavlja dugoročne posljedice na biljci i usporava njezin razvoj. Za sad je, evo, vinograd je zelen. Slab je porast mladica, vjerovatno je posljedica te hladnoće. Kako će biti dalje, vidit ćemo. Prskanja nisam još nikakav radio, osim zimskog što je bilo, još ima pupova koji nisu potrali. Da njih čekam da vidim dok oni krenu, barem do 2 do 3 cm, da dobiju malo zelene mase, da mogu ići sa prihranom i sa zaštitom. Vinograd će se oporaviti. Ja imam taj traminac koji sam zadovoljan sam s njime i on je zahvalan, dosta bujan, veliki rod. Rod imam negdje otprilike oko 1,5 do 2 kg po trsu. Ne dam mu više, znači tu ima 2000 panjeva, imam negdje oko 3,5 tone grožđa, od tog proizvedem oko 2000-2500 litra vina. Jer meni treba malo više, jer on je na tvrdu pokožicu. Pa meni treba kila grožđa za litru mošta im. Dok druge sorte daju malo veću količinu. Radman im je veći. A ovaj kraj se još nije ni oporavio od prošle godine. Oni su još više stradali, jer je posljedica bila od prošle godine. Oni su poslije 26. 3. 4. prošle godine imali mraz koji mi i nakon toga je pao led koji je uništio i ono što je malo ostalo. Tako da su oni još u većoj šteti nego ja ovdje. Biljka se ne oporavlja, ona se u stvari oporavlja, samo ide sporo. Ide sporo, ima puno više posla oko održavanja, oko gnojedbe, oko zaštite, a rezultat bude kako bude. No kako se Vinko bavi ekološkom proizvodnjom, zaštita zasada nešto je zahtjevnija. Kad se to dogodi, ja sam u ekološkoj proizvodnji i koristim sredstva takozvane aminokiseline koje stvaraju biljkama otpornost da se same bore protiv elementarne nepogode, recimo poslije stresova, znači poslije mraza, poslije velikih vrućina. To su stimulansi koje biljku samu navode da ona se bori protiv toga. Drugog rješenja nema. A protiv bolesti je normalna zaštita koja se koristi. Rekli smo da više je pravilo da će biti mraz svake godine. Kako se nekako pripremiti za to? Smože li se? Može se eventualno
tim aminokiselinama prskat preventivno. A koliki će biti efekat, ja ne znam. Da, rekli ste, neki su i vatre palili. Jesu, to je bila zaštita udruga moja Sveti Vinko u Petrovom selu. Oni su cijelu noć, cijela udruga je palila vatre, palili su slamu i gume. Neki su nešto uspjeli, jer je vjetar bio sjever puhao, pa je taj dim nosio preko tih usjeva, pa su ipak nešto napravili. Ja to nisam mogao raditi, kod mene malo veća površina i to je za mene nemoguće. A uvjeti za ekološku proizvodnju daleko su zahtjevniji nego kod standardne poljoprivrede. Pa u ekološkoj proizvodnji je jako nezgodno štititi biljku od nametnika i od bolesti. Znači, propisano je zakonom sredstva koja smijemo koristiti, koja ne smijemo. U određenom momentu nama javljaju kad dolaze kakve bolesti, ali onda prema tome preventivno moramo djelovati. Znači, sredstvima koje ja koristim, one se u stvari koriste preventivno. Da biljka dobije imunitet, da se može braniti od te bolesti koja dolazi. Do sad je to bilo uspješno, osim leda i ove hladnoće. Ja inače imam taj vinograd i imam jabuku, koju ćemo vidjeti kasnije, i oraha ima negdje oko 15 hektara. Oni su najveći problem. Ima taj vinograd manje od hektara i jabuka je manje od hektara. Ima se oko 700-800 stabala. Jabuke imam djetelno-travne smjese negdje oko 3 hektara u kapeli. Vinko ističe da se za ekološku proizvodnju odlučio lako. Kad sam počeo raditi vinograd, onda sam vidio da tu dobit od samog vina i od prodaje vina je mala. Pošto ne mogu to prodati količinski, nemam dovoljno, onda sam prešao na tu ekološku proizvodnju, da sam smatrao da će to biti kvalitetnije vino i da će imati veću cijenu. Ista je stvar i s jabukama. No, međutim, kod nas na tržištu, to naše tržište ne prepozna. Tako da ja vino ne mogu prodati ništa skuplje, ni jabuku nik mogu prodati više skuplje. Potiče se ekološka proizvodnja? Da, potiče se, i to solidno. Sredstva nisu mala i sredstva su redovita. Tako da se ne može reći da se ti novci ne dobiju. Samo eto, ja koristim te novce, nazad vraćam u proizvodnju, a oni koji to ne rade su u velikim problemima. Kako je ovaj tip poljoprivrede kod nas još u povojima, stalne su promjene, posebice zakonske. Promjena zakona koja naša vlada donosi, Ministarstvo poljoprivrede, ide preko naših agencija koje nas upozoravaju šta možemo raditi, šta ne možemo. Znači, imamo savjetodavnu službu i agencije koje su nama u nadzoru. Svake godine održavaju se predavanja iz ekološke proizvodnje i ove smo godine, zapravo prošle godine smo slušali 18 sati, sad ćemo slušati ove godine za površine koje su pod velikim nagibom, koje se moraju zatranjivati. Znači, preko savjetodavne službe dobijemo sve informacije koje su za nas bitne. A nadzor nam radi, oni dolaze u kontrolu, pa onda što ne napravimo dobro, moramo ispravljati i s njima se surađivati na toj osnovi. Daleko je strože. Ne smijemo koristiti zaštitna sredstva koja nisu propisana za ekološke uvjete. Znači, dobili smo naputak da moramo strogo provjeravati certifikate sredstava koji su u upotrebi. Znači, jedne godine bude, druge godine ne bude, moramo to sami raditi. A sredstva su propisana zakonom koja mi smijemo koristiti. Druga ne smijemo. Kako plasirate proizvode? Dok je bilo rod jabuka, svakako. I na pijaci, i preko pijace, i na veliko, i svakako. Jedne godine sam probao praviti sok, pa nisam dobro prošao, jer mi je ispao preskup, na tržištu ga nisam mogao prodati. Radila mi je od mojih jabuka sokara u Nizi kod Našica. Oni su mi radili sok, to je pasterizirani sok od jabuka iz ekološke proizvodnje. Mene je koštala litra 42 kune. Znači, na tržištu nema šanse to prodati. Da. Tako da to je to. Ovako, orahe? Orahe još ništa. Ovi su sad orasi, eto, došli prije 3 godine su došli u rod. Imali smo rod prije ovog smrzavanja, jedan nije sam koristio i za pitu i za razmnožavanje, no međutim sad je donesen zakon u 3. mjesecu ove godine da ni mi koji smo u ekološkoj proizvodnji ne možemo razmnožavati orahe sjemenjake. Moramo kupovati certificirano sjeme iz rasadnika. Više o ovogodišnjim štetama znaće se uskoro, kada se vidi pravo stanje na višegodišnjim nasadima.
U Novoj Kapeli u mjesnom domu održana javna tribina o mogućnostima korištenja sredstava iz europskih strukturnih investicijskih fondova. Bilo je riječi i o potencijalnim mogućnostima i ciljevima projekta Slavonija. Više od 10 milijardi eura iz europskih strukturnih i investicijskih fondova stoji nam na raspolaganju do 2020. Vrijeme ide, a mi smo povukli svega 15% tog novca. Preostali iznos koji nam je serviran moramo uzeti do 2023. Inače propada. Novaca ima 10,7 milijardi eura u svim fondovima do 2020. Trenutno smo 15% potpisali, znači još ima jako puno mogućnosti za nove projekte, za eventualno stare koji nisu možda prošli prije. Znači, 2023. mi to moramo povući, a to mi želimo većinu toga u Slavoniju plasirati, znači najmanje 1/4, odnosno 2,5 milijarde eura. Slavonija je općenito najzapostavljenija regija. Kroz vladin projekt Slavonija nudi nam se još veći dio europskog kolača. Druge regije povlače puno više. Jedinice lokalne samouprave i poduzetnici i stanovništvo općenito mora steći kapacitete kako bi tu količinu projekata pripremilo na pravi način, prijavilo na prihvatljive natječaje i povuklo ta sredstva za boljitak ove zajednice, boljitak nas svih zajedno i općenito ove regije u globalu. Ali ako budemo pametniji, ako budemo sposobni i ako imamo pravi recept za uspjeh, onda ćemo uspjeti dosegnuti i stići ta razine razvoja. Pozitivan primjer uspješnog povlačenja više od 100 milijuna kuna iz europskih fondova je grad Pleternica. O tome okupljenima govorila gradonačelnica Antonija Jozić. S dobrim rezultatima može se pohvaliti i Brodsko-posavska županija. Najvećim dijelom je to, rekao bih, zasluga naše razvojne agencije koja pomaže kako lokalnim jedinicama, tako i poduzetničkom sektoru, udrugama, institucijama i sigurno je da europski fondovi pružaju velike mogućnosti. Nažalost, općina Nova Kapela nije baš dobar primjer kad se gledaju lokalne jedinice, imamo puno boljih primjera i u našoj županiji i nekim drugim susjednim županijama gdje se angažmanom čelnika lokalnih i uz pomoć razvojnih agencija i stručnjaka može puno više napraviti. Neznanje, neinformiranost ili nepovjerenje. Teško je jasno detektirati zbog čega Slavonci iz manjih općina ne pokreću projekte i ne posežu više za serviranim im novcima iz europske blagajne. Dosta neznanja, dosta neinformiranosti, pogotovo po našim ruralnim sredinama. Trebamo iskorištavati znanje, umijeće, sve ono što svaki čovjek posjeduje, samo treba aktivirati motiviranost. Iz resornog ministarstva stoga pozivaju sve koji imaju projektnu ideju neka prate natječaje. Sve informacije mogu dobiti u svojim lokalnim razvojnim agencijama i lagovima. I papirologija je sve jednostavnija, a i vremena za pripremu projekata ima dovoljno. Brojna i složna obitelj Vrakić i uspješno obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo, nasljeđe generacijama stečeno. Obitelj Vrakić primjer su da se od zemlji na zemlji itekako može živjeti i u teškim vremenima. Trenutačno na svojoj farmi imaju 150 grla goveda, visokosteone krave, ovih dana i novih 25 telića. Posla je puno, hrane za stoku ne nedostaje, ali ni problema. Imamo problem što imamo ograđeni pašnjak 32 hektara. Nismo sklopili ugovor sa državom zbog nekih razloga koji nisu meni baš jasni i ne možemo, nažalost, pustiti krave van u pašu, što nije dobro. To su krave, sustav krava tele i one su naučile ići na pašu i biti vani na suncu i na zraku. Imamo dosta uginuća zbog toga što se krave ne gibaju. Očekujemo ovih dana da se to riješi, da se potpišu ti ugovor za korištenje tog zemljišta. Što se tiče zakona o državnom poljoprivrednom zemljištu, to je u toku i to se očekuje isto da će on biti uspješan i oni stvarno koji proizvode da će doći na svoje i da će riješiti ta pitanja. Jeste li vi svoje riješili po tom pitanju? Pa nije. Nažalost, nismo riješili ni 50% zemljišta. I cijela Brodsko-posavska županija nije riješila. Od 105.000 hektara, 38.000 hektara privatnog i državnog poljoprivrednog zemljišta nije u funkciji na Brodsko-posavskoj županiji, nažalost.
Zbog niskih cijena poljoprivrednih proizvoda prisiljeni su, kaže Anton Vrakić, baviti se stočarstvom, pa su ratarsku proizvodnju smanjili. Pa, mi smo pšenicu maksimalno smanjili, znači radimo ratarske kulture koje ćemo usmjeriti u stočarstvo. Znači za potrebe i do finalnog proizvoda. Svaki poljoprivrednik u Hrvatskoj mora biti svjestan da je proizvodnja zdrave hrane koju mi imamo i koju možemo proizvesti i s tim možemo biti konkurentni. Mi imamo uvjete i mogućnosti da proizvodimo zdravu hranu. Svaka uređena država štiti svoga proizvođača. Tako bi trebalo biti u državi Hrvatskoj. Ministar poljoprivrede, gospodin Tolušić, ima razumijevanja i ima volje. Mi poljoprivrednici očekujemo da ima tim da to odradi. Proizvođači koji dobivaju poticaje, odnosno potpore proizvodnji, a koji nemaju nikakve proizvodnje, oni moraju biti isključeni. I u tom pravcu, ako bude ministar i ministarstvo radili, uveće se reda i onda neće propadati ti proizvođači mlijeka. Ne može biti ekološka proizvodnja ako ne postoji, znači, ekološki pašnjak, a stoke nema. Trajni nasadi, a ono šikare, nema nikakve proizvodnje. Ne može dobijati neku poticaj ko nema niti jednog računa ulaznog niti izlaznog. Znači, poslovanje nula, a milijoni kuna se dobije poticaj. Mi to ukazujemo ministru i mi očekujemo da će to on djelovati i da će tu napraviti reda. Mato Vrakić, najstariji Antunov sin, ističe kako je posao na farmi doslovno cjelodnevni. Sreća je da ih ima četvorica braće, pa je poslove lako organizirati. Mladi su i vrijedni, ljubav prema zemlji i poljoprivredi, snažna volja i predanost poslu, kaže, recept je za uspjeh. Nema odustajanja, problemima usprkos. Pa imamo dobre zakone, samo što se ne provodi, možeš reći ništa. Recimo, pojedinci glume da su iznad zakona i, recimo, mene zakon ko krajnje korisnika ne štiti, zato što onaj koji je iznad mene, on ima, recimo, glavnu riječ, više se njemu vjeruje, institucije su više njemu naklonjene, recimo, toj osobi nego meni. Znači, ima 40 krava, trenutačno ovdje u ovoj štali 25 se utelilo, mora se još uteliti neki 10-15, koliko tu sad vidimo, a teško je raditi, ali bez rada, mislim, ako vas drugi potiču, normalno, lakše je. Sad, recimo, da počinjem, ne bi sigurno ovo sam radio. Jer, mislim, otac je udario temelje i to sve. Samo sada je malo još, što se kaže, ne poticaj novčani, nego poticaja životni, da ti život bude lakši, da ti, kako da se izrazim, država da ti kaže, evo, radi, pomoćemo ti, ne financije, nema biti to financije, nego nemoj me udarati po džepu, nemoj mi koje kakve bezveze papire, zakone pravi, ubijaš me u pojama i ovako posla imam preko glave. Što se planova tiče, želje im je zaokružiti proizvodnju, tako imaju planu i gradnju farme za tov junadi. Tržišta će sigurno biti, a kako je riječ o ekološkoj proizvodnji, domaće im je imperativ. Znači, pregovaramo, mi planiramo povećati proizvodnju, ne mislimo se zadržati. A to nas je sve pritislo, jako mala cijena, znači žitarica, bavili smo se samo žitaricama, ratarstvom, znači nemaš kom prodati. A nadamo se da ćemo, znači, kroz finalni proizvod, kroz meso, da ćemo nekako se naći tu sa čunicom. Nadamo se da će što više ostati, znači, na domaćem, jer ovo prirodno, znači ekološki, ova sad ovdje stoka, znači ona sva će ići van na pašnjake, znači tu nema nikakvi ni premiksa, ni dodatak, ničega, znači samo isključivo domaća hrana. Kako se snalazite sa hranidbom, dakle sa hranom konkretnom za krave? Pa evo, mi smo isilirali prošle godine, znači malo smo kasnije dovezli tu stoku zbog imovinsko-pravnih odnosa i zbog lokalne politike, reći još tako, a hranu imamo za 2 godine da ne moramo praviti. Jer smo malo zbog financija smanjili stoku da napravimo što bolji, znači, prostor za tu istu stoku, znači da ona dođe u adekvatan prostor, da ne bi bilo uginuća i tako toga, što inače se veže ako je stoka u lošim uvjetima i to. Imate li na kraju poruku za mlade ljude koji bi se želi baviti poljoprivredom u Hrvatskoj, a da ne moraju odlaziti u druge zemlje Europske unije, kako bi se ostvarili i kako bi postigli nekakav napredak? Ako imaju temelje, neka se bave, samo nek se ne zadužuju. Ne znam, ako Europska unija daje,
treba iskoristiti sve, znači treba se na te fondove javljati, to sve. Jedino ako imaju uvjeta, ako nemaju, mislim šta da kažem, zaduživati se sad, diza kredite po ovim kamatama i to sve, bolje sačekat. Nadam se da će se vremena promijeniti. I politika. Politika je tu igra glavnu ulogu. Ako nema političke volje, mislim da onda nema ni sela, ni poljoprivrede, ni Slavonije, ni domovine na Hrvatske. Novih 5 natječaja iz programa ruralnog razvoja namijenjenih ulaganjima u poljoprivredna gospodarstva provodit će se po novom izmijenjenom pravilniku o provedbi mjere 4.1. Što će to značiti za poljoprivrednike koji namjeravaju prijaviti svoje projekte? Kakvi su novi kriteriji i koje su najnovije izmjene u samoj proceduri dokumentaciji? Odgovor je potražio Ivica Vlašić. Poljoprivrednicima je na raspolaganju još 600 milijuna kuna. Prijave na natječaje primat će se od 2. lipnja ove godine, dakle mjesec dana nakon objave natječaja. I sve to sukladno izmijenjenom pravilniku o provedbi mjere 4.1 potpora za ulaganja u poljoprivredna gospodarstva. Radi se o pravilniku koji uređuje nova pravila, odnosno kriterije prihvatljivosti korisnika, kriterije prihvatljivosti troškova i sve ostalo vezano uz 5 natječaja koji su objavljeni ovaj tjedan. Naime, objavljeno je 5 natječaja i ono što je najveća novina u odnosu na prethodne natječaje koji su objavljivali u okviru 4.1.1 je to što smo razdvojili male i srednje korisnike od velikih. Dakle, imamo 2 natječaja za sektor stočarstvo i peradarstvo i 2 natječaja za sektor voća i povrća. S time dakle da su odvojeni mali i srednji, znači čija je SO veličina, odnosno standardni output iskazan za, kad pričamo o stočarstvu, to je između 8.000 eura do 250.000 eura, kad pričamo o sektoru voćarstva i povrćarstva, to je između 6.000 do 250, a svi ovi iznad 250.000 eura prelaze u veliki. Tako su najavljena 2 natječaja za sektor stočarstva i peradarstva i 2 za sektor voća i povrća. Značajno su promijenjeni kriteriji odabira. Imamo ekonomske, sektorske kriterije, lokaciju ulaganja i horizontalne kriterije. Kod ekonomskih kriterija najveću prednost dajemo onim gospodarstvima čiji je standardni output između 15.000 i 100.000 eura. Jedna nova značajna, ali veoma važna stvar koja je dodana u kriterijem je ulaganje koje doprinosi stvaranju novih radnih mjesta. S obzirom da je sam indikator pokazatelj programa ruralnog razvoja vezan uz zapošljavanje, stoga nam je iznimno bitno bodovati i ovaj dio. Što se sektora tiče, tu smo se zajednički u suradnji s Ministarstvom poljoprivrede kao upravljačkim tijelom i opredijelili koji su to sektori u koje želimo ulagati, dakle ne možemo ulagati u apsolutno sve. Po bodovanju dajemo prioritet određenim sektorima, a uzet ću primjer sektor stočarstva. Znači to su oni projekti kojima se ulaže u reprocentre kapaciteta 60 do 320 krmača ili na primjer proizvodnju mlijeka gdje se onda bodujemo onih projekti koji imaju od 30 do 130 uvjetnih grla ili pak proizvodnju teladi, kozlića ili janjaca. Također, ono što je novina u odnosu na prethodne natječaje je i kriterij lokacije ulaganja. Najveći broj bodova prvenstveno se daje onim jedinicama lokalne samouprave, znači onim projektima koji se ulažu u jedinice lokalne područne regionalne samouprave koje spadaju u prvu i drugu skupinu indeksa razvijenosti. Moguće je ostvariti maksimalno 50% sufinanciranja, a mladi poljoprivrednici dodatnih 20%. Startup tvrtke sufinancirat će se do maksimalno 100.000 eura po projektu. Iz Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju naglašavaju kako poljoprivrednici imaju dovoljno vremena za pripremu dokumentacije. To je sve s ciljem, znači mjesec i pol dana ostaje, sve s ciljem kako bi potencijalni korisnici naši imali dosta vremena da se unaprijed pripreme prema kriterijima i uvjetima sad iz natječaja. Što se dokumentacije tiče koja će se dostavljati, ona je dosta isto pojednostavljena, znači uz poslovni plan dostavljat će se izračun ekonomske veličine gospodarstva koji izdaje savjetodavna služba, potvrda porezne uprave i financijska izvješća. Znači, a onda tek oni korisnici koji budu odabrani da ulaze u drugu fazu, oni će dostavljati ostalu dokumentaciju. Tako da se tu dosta vremena u biti će se i samih financijskih sredstava za pripremu ovog drugog dijela ide se na ruku i samim potencijalnim korisnicima.
Važno je naglasiti i da obrada natječaja treba biti dovršena unutar 120 dana, ne računajući vrijeme koje korisnik ima za dostavu dokumentacije. Omogućene su i dopune, ispravci i obrazloženja na zahtjev agencije. I stigli smo do samoga kraja današnje emisije. Hvala vam na pozornosti i vidimo se iduće nedjelje u podne. Do tada, doviđenja.